Ameriko, čega se najviše bojiš? Jedna od najgorih katastrofa u američkoj povijesti. O moj Bože! Samo idi, tata, samo idi. Ne možemo joj pomoći. Bilo je kao... Bilo je to poput zombi apokalipse, sve je gorilo. Njihovi prijatelji su mrtvi, njihovi psi i životinje su mrtvi. Svi su mrtvi, u vodi ima mrtvih ljudi. Ljude se nalazi u kućama na hrpama u zagrljaju jer je vatra okružila njihove domove prije nego što su uopće uspjeli izaći. Izgubili smo sve. Taj auto leti! Više od dva dana nije dolazila pomoć. Nitko nam nije došao pomoći. Žalite li što niste uključili sirene? Ja ne. Znate, to je... Ne znam, ja... To mislite, kako se osjećaju kad saznaju dan nakon što se ovo sranje dogodilo da pokušavamo odobriti nekoliko milijardi za odlazak u drugu zemlju kako bismo vodili rat za koji nikoga nije briga? FEMA kaže da njen fond za katastrofe ostaje bez novca, još smo prilično daleko od vrhunca sezone uragana. Bila je ovo rekordna godina za prirodne katastrofe u zemlji. Što ako? Najveći strah tek dolazi. Trenutne kataklizme nisu uzrokovane ljudskim aktivnostima ili emisijama CO2. Otkrite pravu stvarnost svoje budućnosti. Suočite se s činjenicama i poduzmite mjere da zaštitite svoj život i živote svojih najmilijih. Pridružite nam se u prijenosu uživo 7. listopada 2023. na konferenciji Globalna kriza, Amerika na raskrižju 2024.